U Dolini heroja na Tjentištu obilježena je 73. godišnica bitke na Sutjesci. Preživjeli i poštovaoci antifašističke borbe evocirali su uspomene na pobjedu koja je na području Jugoslavije promijenila tok Drugog svjetskog rata. Bitka na Sutjesci simbol je odbrane slobode i dostojanstva. Poručeno je na Tjentištu istaknuto da fašizam ni danas nije mrtav, zbog čega trajno opredjeljenje svih mora biti očuvanje Republike Srpske. U Dolini heroja na Tjentištu i 89-godišnji Podgoričanin Branislav Ljumović, jedan od rijetkih preživjelih učesnika ove slavne bitke. Tada je imao nepunih 16 godina. Ovo je sad zeleno, drveće, fino. Tada rijetko je bilo čitavog drveta. To je bilo od bombi, granata, artiljerijskih, mitraljeza. To je bilo sve pokošeno. Dolinu heroja pohodile su stotine poštovalaca antifašističkih tekovina iz zemalja bivše Jugoslavije. Poštujemo i dolazimo, ovo je mene peta godina. Došli smo da se poklonimo sjenima, palim, rodoljubima, vitezovima, junacima i herojima Sutjeske. Bitka je primjer herojske borbe i požrtvovanja 16.000 rodoljuba koji su se izborili sa 127.000 do zuba naoružanih fašističkih vojnika potpomognutih avijacijom. Nije bilo nikakvog kolebanja kod boraca narodno-oslobodilačke borbe. Vrto su se držali. Iz Doline heroja poruka da je srpski narod uvijek skupo plaćao slobodu kojeg je u redovima Narodno-oslobodilačke vojske bilo više od 80%. Fašistički ideolozi ni danas ne miruju, zbog čega trajno opredjeljenje mora ostati očuvanje Republike Srpske. Zato te lokalne politike i republičke politike i politike na nivou BiH, nije bitno s koje strane dolazile, moraju biti svjesne koliko znači ona, koji je njen kapacitet i koliko narod voli svoju Republiku Srpsku. U sjećanje na pobjedu u legendarnoj bitci u Dolini heroja na Tjentištu na spomen kosturnicu brojne delegacije položile su vijence i cvijeće.